Možete tako imati priliku čuti u samom procesu izrade strategije, definiranim ciljevima i sljedećim koracima. No, prije samog početka predstavljanja naše strategije, zamolim ministricu turizma i sporta Nikolinu Brnjac, ministrice izrade. Sve vas srdečno pozdravljam. Izuzetno mi je drago što se okupili baš ovako velikom broju. Upravo na javnom savjetovanju o samom nacrtu strategije. Vrlo je važno da se svi vi uključite. Sama strategija na javnom savjetovanju je do 20. kolovoza i upravo je cilj bio potaknuti sve dionike, ali i širu javnost da se uključe u sam proces izrade strategije. Strategiju ćemo u konačnici, kad bude završena, nakon javnog savjetovanja predstaviti na danima hrvatskog turizma. Isto tako, cilj je briga o prirodnoj, briga o kulturnoj baštini i povezivanje s lokalnim stanovništvom i briga naravno o okolišu. Upravo zato Ministarstvo turizma i sporta je napravilo strategiju razvoja održivog turizma do 2030. godine. Kao što znamo, navike turista se mijenjaju i to je ono što nam je važno. Turisti biraju destinacije koje vode brigu o gospodarskoj održivosti, koje vode brigu o društvenoj, ali i o ekološkoj održivosti. Destinacije u kojima će se moći doživjeti iskustvo veće dodane vrijednosti. Turisti traže iskusiti lokalnu gastronomiju, znači lokalnu hranu, očuvanu kulturnu, očuvanu prirodnu baštinu. Iz toga svega možemo zaključiti da je upravo održivost jedna glavni imperativ. Činjenica da smo kroz nacionalni plan oporavka i otpornosti omogućili besplatna sredstva za ulaganja kako u privatnu, tako u javnu turističku infrastrukturu, u turističkim nerazvijenim područjima upravo u izgradnju i rekonstrukciju smještajnih kapaciteta, u turistički razvijenim područjima u rekonstrukciju smještajnih kapaciteta, isto tako kroz operativne programe, kroz prvi cilj Pametna Hrvatska, omogućili dodatna sredstva, upravo bespovratna sredstva za razvoj novih smještajnih kapaciteta. Jasno govori koliko smo razmišljali o unapređenju smještajnih kapaciteta u Republici Hrvatskoj. Kako ćemo štititi naše more, koje nam je jedno od najvažnijih i neprepoznatljivijih resursa, kao i ostala prirodna i kulturna resursa. I upravo zato, posebno je važno, i to smo istaknuli u našoj viziji, za naš nacionalni identitet, kako ćemo interpretirati našu kulturnu i povijesnu baštinu, kako ćemo sačuvati stare gradske jezgre od devastacije, kako ćemo upravljati prostorom, kako ćemo upravljati tokovima turista i ono što je najvažnije, kako ćemo zadržati ljude na kvalitetnim radnim mjestima i na sigurnim i dobro plaćenim radnim mjestima.